Učionice pune, uči se njemački jezik. Was kostet die Lampe? Mersada je iz visokog posao doveo u Mostar. Sada tu uči njemački jer bi mu uskoro mogao zatrebati. Takva je situacija da je sve teže i teže da ovdje ostvariš nešto i onda ideš dalje, znači gdje je lakši, tako i u Njemačku ili u Europi. Neki su odluku o odlasku već donijeli. Mislim da će ići u Njemačku i to im je za budućnost. Drugi žele imati znanje kao vid sigurnosti. Prije svega želim ovo radi sebe, ako zna šta sutra donosi, tako da... U ovoj se školi podučava samo njemački jezik. Znanje trenutačno prenose na 320 polaznika. Interes je sve veći pa šire kapacitete. Otvorili su prije nekoliko dana i infocentar za njemački jezik. Upute, prijevodi, certificiranja, ali i dodatna usluga. Traženje posla u Njemačkoj u suradnji s tamošnjim partnerom. Ta agencija im pomaže pri nostrifikaciji diplome, ponudi im neke poslove, odnosno daje im 2-3 mogućnosti da odaberu nekog poslodavca i pomaže im na početku da se snađu, tako da su te usluge na kraju to potpunosti besplatne. No jasno je kojeg kadra Njemačkoj najviše treba. Za medicinare i liječnike organiziraju se posebni tečajevi. Sve više i mogućnosti koje se upravo iz Njemačke nude za njih. Situacija osobito ozbiljna za domaće zdravstvo, pogotovo u vrijeme rastućih nezadovoljstava i najavljenih štrajkova. Bosnu i Hercegovinu prema podacima liječničkih komora godišnje napusti blizu 350 liječnika. U školovanje jednog liječnika država uloži najmanje 150.000 eura. To bi značio godišnji gubitak od više od 50 milijuna eura, iako znanje i sposobnost jednog stručnjaka zapravo su neprocjenjivi. Zapravo ćemo shvatiti da dolazimo u jednu apsurdnu situaciju da mi školujemo strane radnike, znači školujemo ljude za strano tržište. Stoga su liječnici u Federaciji BiH odlučili položaj ojačati sindikalnim djelovanjem. Ishodili su poboljšanje prihoda svugdje, osim u Hercegovini. Ostajemo evo mi u HNŽ-u i Zapadno-Hercegovačka županija, gdje evo idući tjedan imamo i osnivačku skupštinu sindikata liječnika. Unatoč pritisku odljeva kadrova, vlasti jedva uspijevaju uspostaviti svoj pregovarački tim. Zahtjeve liječnika za boljim plaćama, iako su im najmanje u Federaciji BiH, smatraju neskromnim i nerealnim. Već su počeli, ne znam, postavljati uvjete, zahtjeve, ne znam, nije lagano prijetiti. Evo, ja sam jedna od ciljnih meta, ali Bože moj, to mi je posao. Javna prepirka je najavljeni opći štrajk liječnika i izazvali su pozornost. I to raznih agencija koje nude dodatna predavanja o najlakšem načinu odlaska vani. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.